Dame i gospodo, dragi prijatelji, cijenjeni gosti, poštovani uzvanici, zaista sam sretan i ponosan ne samo zbog ovog videa kojeg ste vidjeli. Kao sponzor trebam reći to da gdje god uperite vaš pogled gore, dolje, lijevo, desno, domovi u kojima živite, škole i vrtići gdje školujete vašu djecu. Evo i ovaj prekrasan hotel izgrađen je od našeg sivog zlata, od naših cementa, od naših betona. I ako negdje kasne avioni, sigurno naši kamioni ne kasne, mi uvijek dostavljamo na vrijeme. Ovo je bio PR dio. Sad želim... Čast mi je zadovoljstvo biti večeras ovdje. Zašto? Zato što je ovdje najbolji dio Hrvatske. Zaista, kada pogledamo ovdje, večeras mi slavimo najbolje među nama. Slavimo lidere koji su udovoljili najvišim poslovnim, etičkim, ljudskim kriterijima. To su ljudi koji imaju snove, koji imaju viziju, ali isto tako znaju kako te snove i vizije pretvoriti u ono što se zove uspjeh. Upravo u tome, u ovom ludom svijetu u kakvom danas živimo, svijet treba više nego ikad odgovornost, razum i viziju. I tu upravo vidim ključnu ulogu lidera. Lidera koji vode svoje timove svojim osobnim primjerom, karakterom, etičnim i društveno odgovornim ponašanjem prije svega. Unaprijed želim čestitati svim laureatima, posebno kolegicama i kolegama koji dolaze iz realnog sektora, a pogotovo onima koji su u proizvodnji, koji u svakoj sekundi svoga rada stvaraju neku novu vrijednost, a svi su nagrađeni vrijedni vašeg i našeg divljenja i našeg poštovanja. Vaša posvećenost, izvrsnost neka svima nama bude inspiracija i putokaz kako se može uspjeti i pored svih ovih poteškoća sa kojima se svaki dan svi suočavamo. Mislim da je upravo sada ovdje i prigoda i mjesto i vrijeme da naglasimo da ste vi ti koji iz ničega stvaraju zaradu, koji stvaraju i svakoj sekundi svoga rada proizvode nešto vrijedno, korisno i trajno. Vi iz nule pravite zaradu, vi otvarate radna mjesta, reinvestirate i punite budžete. Mora se znati odakle dolazi taj euro u javni budžet. Za nekoliko mjeseci kreću lokalni izbori, već su sad krenula obećanja šta će se sve graditi. Ja jedva čekam, evo vidite, kamioni su spremni. Nadam se da će barem dio tih obećanja biti ispunjen, ali se mora znati da ste upravo vi ti koji pune te budžete da bi se gradile i škole i vrtići i sve ostalo što je javni interes. Ovo je, dragi moji prijatelji, najbolja Hrvatska upravo u ovoj sali. Ambiciozna, transparentna, otporna, uspješna, koja je udružena u dobrim idejama, može prebroditi sve izazove i biti jaka kao beton. Kako se to postiže? Ja kroz, ajmo reći da imam nekakvih 30 godina utakmica u nogama, vodeći jednu od najuspješnijih i svjetskih građevinskih firmi u ovoj regiji, rekao bih da su 3 najvažnija načela, barem onima kojima se ja rukovodim. To su odgovornost, odgovornost i odgovornost. Dodajte tom receptu malo etike, morala, viziju, hrabrost, iskustvo, empatiju, socijalnu inteligenciju, potencijale i dobit ćemo ono što je model uspješnog lidera, ono što je model uspješnog gospodarstva i ono što je model uspješnog i sretnog društva. Dodajmo tome i nevjerovatan ljudski potencijal i talent koji postoji u našem društvu. Nažalost, taj talent malo previše izvozimo, izgleda da ga imamo na izvoz. Ako neko misli da možda zbog ovog govora malo pretjerujem kad naglašavam taj talent, samo se podsjetimo da je genijalni Nikola Tesla svjetski, a naš svjetski, upravo dolazi iz ovih krajeva i pitanje je gdje bi bilo čovječanstvo da nije bilo njegove genijalnosti. Pitanje je da li bi danas mogli ovako i preko mikrofona, da li bi mogli putovati avionima, kamionima i tako dalje. Dakle, znajmo da talent ovdje itekako postoji, a ovdje svi vi ljudi koji ste ovdje u ovoj sali znate da je najveći kapital svake kompanije, ali isto tako i svakog društva,
ljudski kapital i siguran sam da vi ulažete jako puno u svoje timove i da ste vi upravo ovdje večeras zato što timovi vjeruju u vas i vi vjerujete u vaše timove. Društvo smo koje slavi talente, još više pobjednike u sportu, ali možda ne slavimo u tolikoj mjeri i tako euforično uspjehe u nekim drugim oblastima. Vas sutra na trgu Bana Jelačića neće dočekati 1000 ljudi, vas će sutra na poslu dočekati 1000 problema, formulara, projekata, problema, obaveza, ali isto tako i poneka inspiracija i dobra prilika za uspjeh. Zato večeras hajmo proslaviti one koji su najbolji među nama. Vaš individualni uspjeh je naš zajednički uspjeh. Skromni kakvi jeste u ponašanju, sjajni kakvi jeste u poslu, budite večeras ponosni jer je neko prepoznao vaš rad i vaš trud. Ovime želim isto tako izraziti javnu zahvalnost Kromi i svim kolegama u upravnom odboru zato što na ovaj način promičemo vrijednosti koje želimo baštiniti u našem gospodarstvu. Dva su priznanja večeras nešto malo posebnija. Jedno je za životno djelo koje potpuno zasluženo ide u prave ruke čovjeka koji svoju kompaniju i svoje ljude podiže godinama, pa rekao bih i desetljećima. A druga posebna nagrada koja nosi sjećanje na ime i djelo našeg prijatelja koji nas je prerano napustio, Tihomira Premužaka, koji ide u najbolje moguće plemenite i zlatne ruke čovjeku koji je liječnik, humanista i ljudina. Usput, siguran sam da i ne znate, on je isto tako poduzetnik. Zadnjih sat vremena dok mi pričamo o svemu i svačemu, on meni pokazuje svoje poduzetničke ideje, inicijative. Kasnije će vam se predstaviti, kasnije ćete saznati malo više detalja, ali to su laureati, to su upravo ljudi i vrijednosti kakve traži i cijeni Kroma. Završavam svoj govor ponosan i sretan što imam čast sa vama svima dijeliti radost ovoga druženja. Želim vam pokazati veliko poštovanje. Želim isto tako da aplauzom, nemojte štediti dlanove, slobodno nagradite naše laureate, čija će imena biti trajnim, zlatnim slovima trajno zacementirana, jedna savršena riječ, među Krominim dobitnicima priznanja. Želim vam puno uspjeha, svako dobro, budite jaki kao beton i živjeli. Hvala lijepo.